Sura 66. التحريم. Zabrana. Medina. 12 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O vjerovjesniče, zašto sebi uskraćuješ ono što ti je Allah dozvolio, u nastojanju da žene svoje zadovoljiš? A Allah prašta i samilostan je. Allah vam je propisao kako da svoje zakletve iskupite. Allah je vaš gospodar. On sve zna i mudar je. Kada je vjerovjesnik jednoj od svojih žena jednu tajnu povjerio, pa je ona odala, a Allah je to njemu otkrio, on joj je bio jedan dio kazao, a ostalo prešutio. I kad je on s tim nju upoznao, ona je upitala, a ko ti je to kazao? On je rekao, kazao mi je onaj koji sve zna i kome ništa nije skriveno. Ako vas dvije učinite pokajanje Allahu, pa vi ste bile učinile ono zbog čega ste se trebale pokajati. A ako se protiv njega udružite, pa Allah je zaštitnik njegov, i Džibril, i čestiti vjernici, najposlije i svi meleki će mu na pomoći biti. Ako vas on pusti, gospodar njegov će mu dati umjesto vas boljih žena od vas, odanih Allahu, vjernica, poslušnih Allahu, pokajnica, koje se Allaha boje, koje poste, udovica i djevojaka. O vi koji vjerujete, sebe i porodice svoje čuvajte od vatre čije će gorivo ljudi i kamenje biti, i o kojoj će se meleki strogi i snažni brinuti, koji se onome što im Allah zapovjedi neće opirati, i koji će ono što im se naredi izvršiti. O vi koji niste vjerovali, danas se ne pravdajte, kažnjavate se samo za ono što ste zaslužili. O vi koji vjerujete, učinite pokajanje Allahu iskreno, da bi gospodar vaš preko ružnih postupaka vaših prešao i da bi vas u džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći, uveo na dan u kojem Allah neće osramotiti vjerovjesnika i one koji su zajedno sa njim vjerovali. Svjetlo njihovo će ići ispred njih i s njihove desne strane. Gospodaru naš, govorit će oni, učini potpunim svjetlo naše i oprosti nam, jer ti doista sve možeš. O vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i licemjera i budi strog prema njima. Njihovo prebivalište bit će džehennem, a užasno je to boravište. Allah navodi kao pouku onima koji ne vjeruju ženu Nuhovu i ženu Lutovu. Bile su udate za dva čestita roba naša, ali su prema njima licemjerne bile, i njih dvojice im neće ništa moći kod Allaha pomoći, i reći će se, ulazite vas dvije u vatru sa onima koji ulaze. A onima koji vjeruju, Allah kao pouku navodi ženu Faraonovu, kad je rekla, gospodaru moj, sagradi mi kod sebe kuću u džennetu i spasi me od Faraona i mučenja njegova i izbavi me od naroda nepravednog. Merjemu, kćer Imranovu, koja je nevinost svoju sačuvala
a mi smo udahnuli u nju život. I ona je u riječi Gospodara svoga i knjige njegove vjerovala i od onih koji provode vrijeme u molitvi bila.